Evo nas nazad u emisiji nakon ugodnog razgovora o futsalu. Malo ćemo govoriti o ultramaraton klubu Mazator. Naravno, stiže nam polako i ljepše vrijeme, proljeće, nekako prema tradiciji. Oni uvijek u ovom periodu održavaju svoju poljsku ultru. Ove godine je to bilo peto izdanje. Utrka je bila ujedno i prvenstvo Hrvatske za cestovno trčanje na 100 km i četvrti put zaredom prva Hrvatske postao je čovjek koji živi u Slavonskom Brodu, Dejan Radanac. Rodom je iz Ađamovaca, Poke Nove Gališke i ne samo to, nego je popravio svoj osobni rekord za čak 20 minuta i Dejan Radanac je evo postavio novi rekord. Hoće li ga u narednim godinama on ili netko drugi stići, vidjet ćemo. No evo, mi smo i zabilježili baš taj trenutak kada je postavio novi rekord, pa pogledajmo. Evo, bio je to trenutak za povijest, a ja ću pozdraviti mog prvog gosta, odnosno drugog gosta, to je Tomislav Marinović, predsjednik ultramaraton kluba Mazator, koji je s nama i čovjek koji je podnio najveći teret organizacije ovogodišnje poljske ultra, kao i cijelog trčanja u Slavonskom Brodu. Tomislave, evo, vidjeli smo taj trenutak za povijest. Jesmo, evo, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Hvala na pozivu i drago mi da sam ovdje. Da, evo, slatko smo se i nasmijali kako je on to teatralno bacio tu pobjedničku lentu nakon što je ušao u cilj. Pa je, evo, dobro ste rekli, dakle, ovo nam je četvrta službena, peta neslužbena. 2017. je to sve krenulo sa eventom Ja kao ti, a evo, ove godine, 5 godina nakon toga eventa, stvarno možemo se veseliti, dičiti fenomenalne rezultate naših, slobodno mogu reći, brodskih trkača. Jel, i Dejan je naš, ali iako nastupa za Sljeme. Tako je, on je tu, naš. Da. I Marko Bićanić, dakle, dva Slavonca, ono, fenomenalni rezultati. A Dejan, mislim, od njega je bilo očekivano. Sad svakako bi bilo dobro i zanimljivo čuti njegovu stranu priče, jer ona taktika koju se je postavio... Za tijan dana je tu. Eto, to je to. Dogovoreno već. Isto razmišljamo. Isto. Tako da će to svakako biti zanimljivo čuti od njega, ali sa naše strane i s moje strane kao organizator i domaćin poljske ultre, stvarno fenomenalno. Bili su uvjeti dobri, malo ujutro, možda hladno, malo je naveče, ali preko dana je bila ugodna temperatura, baš ono dobro za trčanje. Dobro za trčanje, ako mogu govoriti u ime trkača, bila je savršena. Što se tiče nas, organizatora i volontera koji su bili tamo na stazi, ne bilo loše da je bilo koji plus više. I sudaca. Tako, i sudaca, isto, oni su se bome isto smrzli, tako da ujedno i sad ogromno im hvala. Ali za trkače bilo je stvarno fantastično, temperatura nije bila previsoka, čak je bio i na trenutke povjetarac koji je hladio trkače. Naravno, oni koji su ušli kasnije u noć, njima je to bio puno veći problem i ta temperatura su se morali konstantno kretati da drže temperaturu na nivou. A i evo sad, sukladno vremenu, dogodilo se to da je jedna cura upravo zbog toga što se pothladila na 96. km morala odustati. Eto. I Goran Murić, državni prvak, aktualni prvak u maratonu, 75 km je istrčao, bio je drugi iza Radanca i mora odustati. Da, što se tiče tog dijela, kako su momci, dakle, ajmo reći, od početka su Dejan, Marko i Goran Murić držali sve konce, slobodno možemo reći, utrke u svojim nogama. I čak nekih 20 km trčali su skupa. Dakle, fantastična taktika. Čak sam i pričao malo s dečkima, mijenjali su se zbog vjetra. Goranu je odgovaralo da bude prvi kad idu u vjetar, ali ga to ili hladi. Uglavnom stvaramo osjećaj ugode. Dakle, čak je, kad smo fotke uploadali na društvene mreže, vidjeli smo stvarno jedan fenomenalan primjer timskog rada. A što se tiče timskog rada, sad kad malo skačem na drugu temu, dečki iz Albe, iz Istre su stvarno odradili. Iz Labina. Fantastično, iz Labina, tako je. Fantastično su to odradili. Žao mi je zbog Gorana Murića. Bilo bi svakako još zanimljivije do kraja pratiti kako bi se to razvijalo, jer on je opravdano trenutno državni prvak u maratonu, tako da evo, i drago nam je da je on došao na poljsku ultru. Ako je, možemo reći, sve nas, ne možemo reći, iznenadio, očekivano je bilo od Radanca da bude prvi, jer je stvarno u super formi, ali popraviti rekord za 20 minuta nego prošle godine, to ipak onako lijep rezultat i možemo samo reći gdje su njemu granice, jer on napreduje konstantno iz sezone u sezonu. Pa isto tako iz sezone u sezonu trenira.
više, jače i u kontinuitetu je. Evo, drago mi da nema nikakvih ozljeda, što je super, što je fantastično za trkača, ali zapravo, naravno, očekivano je bilo od njega da bude državni prvak, ali na utrkama od 100 km svašta vam se može desiti. Spomenuo sam curu Petra Hrvačić koja je na 96. morala reći hvala, doviđenja ovdje. Dakle, svašta se tu može desiti. Čak i u jednom trenutku ako nešto krivo pojedete, krivo popijete, može vam stomak proraditi. To govorim iz osobnog iskustva i onda sve može krenuti nizbrdo. Dejan je, evo, nažalost, barem koliko sam primijetio po tenisicama, čak i prokrvario. Sad nadam se da se gledatelj neće uplašiti. Kako je prokrvario? Ne bojte se ništa, možete slobodno trčati, neće vam biti ništa. Tako da imamo mali tih sitnih poteškoća, ali i dalje, fenomenalan rezultat. Ispravio je minuse koje je imao prošle godine. Imao je odličan suport od svoje ekipe iz Atletskog kluba Sljeme, isto tako i njegovih prijatelja tu iz Slavonskog Broda. Navijanje je bilo na nivou, čak i van svih naših razmišljanja i očekivanja. Tako da je to isto sigurno bio vjetar u leđa. Ali osim fizički, treba biti i psihički pripreman, jel trebaš ti 100 km od Splavarske ulice do Poloja i nazad i tako cijeli dan, gore dole, mislim da ti se u glavi zavrti. Pa to je ono što mi želimo, dakle nije ultra, nije za svakoga, to slobodno možemo reći. Dakle, evo, na primjer, Goran Murić, tako na društvenim mrežama malo smo se zafrkavali, on je očekivao na primjer da to bude manji broj krugova, na primjer 10 i slično, ali nije, naša poloska cesta je takva i mi kao kreatori poloske ultra i zapravo bilo kakvog eventa imamo tu mogućnost, te slobodne ruke da otežamo ili da olakšamo situaciju trkačima. Ali, kažem, neko, evo, na primjer, ko ja, ko gleda to sa 100 strana, meni je izuzetno zanimljivo bilo kako će se oni, na primjer, nositi sa tim psihičkim teretom od 20 puta gore, dole. I naravno, ima još jednu, možemo to nazvati poteškoću, da svaki put rade okret na lijevo, što znači da na lijevu stranu tijela više opterećuju. Ali, evo, pokazalo se da trkači vole poloisku cestu, da trkači vole poloisku ultru, a to pokazuje zapravo i broj prijavljenih. Znači da nije bilo ove korone i trenutne situacije, ja vjerujem da bi bilo preko 300 ljudi na polju. Nepravedno bi bilo ne spomenuti Marka Bičanića iz Starog Topolja, bivši nogometaša Mladinca. Imao sam prilike snimati utakmicu kvalifikacija za ulazak u viši rang protiv rešetara gdje je zabio gol i nakon toga se posvetio trčanju. I on je također ispunio A normu za svjetsko prvenstvo u Njemačkoj 2022. Sa samo 3 minute bio iza Radanca. I to je također jako, jako veliki uspjeh. Evo, slobodno mogu reći da, naravno, s Markom se više družim i više razgovaram. I vaš član je kluba. Član je našeg kluba, ali ja i on vučemo korijen još iz Zagreba dok smo vodili školu trčanja trčaona. Stvarno, strašan potencijal. Dakle, mladi stručnjak, kineziolog koji zna znanje, koji upija kao spužva, i slobodno mogu reći da je on po meni napravio jedan fenomenalan pothvat. Ovaj rezultat mu nije bio ni u peti, kako se kaže, tako da je on isto izuzetno zadovoljan. Taktika koju je imao, pridržavaju se od početka do kraja. I rekao je sam da je baš zadovoljan kako je taktiko. Pa da je rekao da je nezadovoljan, ne bilo u redu. Tako da čak i mene u cilju je iznenadio, nisam ga uopće bio spreman dočekati vrlo brzo nakon Radanca. Ali evo, stvarno na to smo ponosni i vjerujem da ćemo uskoro to i proslaviti. Idemo na ženski dio. Nažalost, nije nam bila svjetska prvakinja Splićanka Nikolina Šustić-Stanković, ali su zato onda Zagrepčanke iz Atletskog kluba Sljeme to odradile. Premda je Riječanka Ingrid Nikolesić osvojila naslov, ispred prošlogodišnje pobjednice Veronike Jurišić, treća je bila Maja Bonačić, a prvih 55 km u vodstvu je bila naša Ines Jozić. Da, što se tiče ženskog dijela, je isto izuzetno široka lepeza tih naših ultrašica, dakle ona raste. Atletski klub Sljeme, oni su rasadnik ultra trkača i ultra trkačica, tako da je ta tri mjesta su očekivana. Mi smo izuzetno ponosni i drago nam je da su ne samo Ines, nego i ostali naši članovi uspješno završili utrku, a drago mi je opet što evo, na primjer, Veronika, ona obožava poloisku ultru. Drago mi je isto tako da evo Ingrid okušala se na cesti, iako je rekla da više neće nikad, njoj je po vokaciji trail ipak puno bliži. Tako da opet, drago nam je zbog toga, drago nam je zbog cura i želim evo baš na dan današnji, na dan žena, potaknuti sve žene da se okušaju u trčanju. Bio je izbornik Dragan Janković i on je zaista oduševljen.
Kaže on da je, što se tiče ženskog dijela, znao što mogu i očekivao je, ali u muškom ga je pogotovo Bičanić iznenadio. Da, to je ono što sam rekao. Naravno, on poznaje svoje trkačice, jako je puno s njima u komunikaciji, tako da je to očekivano. Marko, ja pretpostavljam, njemu bio enigma. On je sigurno pretpostavlja šta on može, ali vjerujem da ga je debelo iznenadio. Isto tako, drago nam evo da izbornik reprezentacije svake godine dolazi ovdje na polo i evo iz njegovih riječi i ovo što smo do sad komunicirali, on je izuzetno zadovoljan stazom, utrkom kako organiziramo, što nam je opet svakako odlična referenca za buduće planove. A evo sad slobodno mogu reći javno, iako to već komuniciramo već duže vremena, dakle želja nam je na poloju dovući najbolje evropske pa i čak i svjetske ultraše da napravimo pravi show taj dan. Koliko mogu Bičanić danas na svjetskom prvenstvu 2022. Njemačkoj? Mislim da je u Berlinu, čini mi se. Pa, s obzirom da oni gledaju emisiju, ne želim stvarati nikakav pritisak, nek to ostane za sad tajna. Ono što je svakom trkaču najvažnije, to je zdravlje. Zapravo svakom sportašu. Ono što je najvažnije, pretpostavljam i za njih, a ja sam uvjeren da će pomaknuti svoje granice što se tiče rezultata. Najvažnije je da ostanu zdravi, da ostanu u kontinuiranom treningu. Rezultat kako god bio, manje bitan. Što je ono što je pred vama sada u narednim mjesecima? Sve proljeće, tiže lijepo vrijeme. Znam da niste stali ni preko zime. Škola trčanja uredno radi, grupe se slažu, tako da zaista ste aktivni. I u zadnjih nekoliko godina, pa vi ste postali gotovo pravi pokret u gradu. Pa evo, slobodno možemo gledati šta se događa u svijetu, šta se događa u Hrvatskoj. Dakle, imao sam tu sreću da sam radio u Zagrebu u najvećoj školi trčanja, tada 2012. i 2013. kad sam živio tamo. Pa sam to nekako prenio i ovdje. Krenili smo 2016. sa školom trčanja. Danas evo imamo, ja to zovem pozitivna priča u gradu, jer ne možemo razdvojiti sve te klubove, sve sportske stvari koje smo napravili. Dakle, triatlon klub Mazator i ultramaraton klub Mazator, svi su oni produkti škole trčanja. Sve je krenilo iz toga, ljude smo potaknuli i danas samo pomičemo granice. Šta je sad sljedeće pred nama? Pa polojska ultra koja još uvijek traje. Evo, vjerovali ili ne, mi već sad kujemo planove za 2022. Dakle, organizacija, odnosno planiranje eventa je dugoročno. Trudimo se svake godine paziti na svaku sitnicu i opet želimo da mi vidimo taj napredak, odnosno iskorak, odnosno na prošlu godinu, isto tako i da trkači vide. I ja vjerujem da su i oni godine, i ove godine vidjeli. Nikad ne stajemo, evo, to je, ja isto osobno, nikad ne stajem, stalno me nešto motivira uvijek kad god idem spavati, pada mi neka nova ideja na pamet i to jednostavno moram realizirati. Sad krećemo sa šestom generacijom škole trčanja. Ja se nadam da ćemo početi u travnju, jer ipak ova situacija oko korone nam je nekako malo uzrmala te planove vezano i za ostale evente, a konkretno i za polojsku ultru, jer rekao sam da bi bilo otprilike sigurno 300 trkača, što je u odnosu na, ajmo reći u postocima, preko 100% u odnosu na prošlu godinu po pitanju prijavljenih, a i po pitanju uplaćenih kotizacija. Tako da evo, veselimo se novim školarcima koji će isto tako s nama pomicati svoje granice, koje ćemo obučiti i naučiti kako trčati, kako pomicati svoje granice i jednostavno kako uživati na svježem zraku. Od događaja kao što je bio ovaj ili sličan, vi imate vaše standardne običajne koje pripremate. Koji je prvi sljedeći koji planirate? Tako, evo, kros u tvrđavi je, ja se nadam da će tvrđava biti gotova do tada. Ako ne, već imamo alternativnu lokaciju. Ne sumnjam. Da, prošle godine je bila pista, ove godine imamo drugu, ali naravno to ćemo mi iz kluba dogovoriti se šta ćemo i u kojem smjeru ćemo ići. Ali evo, mene izuzetno sad opet stalno mi se vrti mazatorska utrka na 6, 12, 24 sata koju smo prošle godine, tamo kad smo izašli iz lockdowna, organizirali samo za Marka, gdje on otiče 150 km. Mene bi kao trenera, kao predsjednika svakako zanimalo kako ljudi podnose trčanje u krug na 400 metara. Dakle, na atletskom stadionu. To je onako ono nešto što me izuzetno zanima, pa ćemo vidjeti da li ćemo ići s tim. Ali evo, kroz tvrđavi, 6. mjesec, 8. mjesec, ja slobodno mogu reći naš definitivno najveći event, slavonska trka u koju uložimo i najviše vremena i najviše financija i najviše energije. Ja se nadam da će ići ove godine u 8. mjesecu i da ćemo napraviti jednu lijepu feštu i da će se ovo sve nevezano za sport malo smiriti, da svi možemo uživati na svježem zraku, družeći se i ono što ja volim reći, gurajući se u startnim zonama. I nakon toga klasika Mazator Trail utrku koju dižemo isto na više razine.
naš dilj je prekrasan, to treba iskoristiti, a mi se trudimo to kroz mazat. Biciklisti najbolje znaju kakav je dilj. Tako je, obavezno. Morao sam to reći. Da. To mislim, puno hvala na gostovanju i lijepo je to što radite. Čestitke na svemu što ste napravili do sada i ustrajte u tome, ne sumnjam da nećete. Hvala vama na pozivu još jedan put i lijep pozdrav vašim gledateljima. Evo, bio to Tomislav Marinović, predsjednik Ultramaraton kluba Mazator. Mi smo s ovim stigli do kraja večerašnje emisije. Već za sljedeću mogu najaviti da će naš gost biti četverostruki cestovni prvak Hrvatske na 100 km Brođanin Dejan Radanac. Prema tome, za tjedan dana on je ovdje s nama u emisiji.